Dobrim danom, braćo Crnogorci. Dobrim danom, valjanom prilikom. U dobru se vama uvijek dolazilo. Ja sam Gordan Krstov Čampar. Boljale me ove naše muke, pa sačinjeh par stihova njima u čast. Jedne noći, kad i mjesec htio je da žmuri, jednog crnog petka na crnju subotu, kad se suncu jutrom izlazilo nije, kao guje ispod kama ljuta, dželatim kucaju na vrata. I smrt s njima, uplam okupana, gustim dimom poruke da šalju, da su posla zbog kojeg su došli učinjeli kako im pristoji. A kako će pristajati njima, no ka skotu kako je navika, cvili zora, vjerovat ne može da je đavo ogrnuo kožu. Grešno djete oca dozivaše, dok ga plamen pije kao vodu, brat je sestru zagrlio jako, vjerna ljubav kidiše na vrata. A Đurđino osuši se oko, ne mogaše gledat svete jade, crče mozak od dječjeg vriska, a omača do neba doseže. U amanet ostalo je samo kostrijeti nešto u torbu spleteno, pletenica ognjem netaknuta i jedna noć kada je umrlo viteštvo. Sad se kapa na glavi ne nosi, kad te korak ovom mjestu nanese i sjećanja zatomljenog krika šta su zvijeri u ljudskom obliku.